Grad Zagreb, koliko ja znam, i dalje je jedini uspio cjelovito obnoviti neke svoje institucije. Znači, koliko ja znam, nijedna državna institucija nije završila cjelovitu obnovu do današnjeg dana. Mi imamo 5 takvih škola, odnosno učeničkih domova, i u tom smislu sam zadovoljan. Ono što sam isto tako zadovoljan, kad smo došli na vlast, iz Fonda solidarnosti smo trebali, je bilo prijavljeno samo 2 milijuna eura. 2 milijuna eura, a sada očekujemo do kraja lipnja da Grad Zagreb povuče oko 185 milijuna eura. Znači, to je 100 puta povećanje u odnosu na ono što nam je ostala prethodna vlast, a to je bilo godinu i 3 mjeseca nakon potresa. Tako da mislim da smo u ovih godinu i 9 mjeseci napravili ogroman napredak da se povuče što je više moguće iz Fonda solidarnosti, i kažem, Grad Zagreb će dati veliki doprinos da se, nadam se, ni jedan euro iz Fonda solidarnosti ne vrati Europskoj komisiji u suradnji naravno sa državnim institucijama, i tu evo, moram istaknuti stvarno dobru suradnju sa Ministarstvom graditeljstva i sa drugim ministarstvima s obzirom na pojedine pozive. Mi osim ovih obrazovnih ustanova koje su najkompleksniji, najskuplji projekti, jer kad govorimo o cjelovitoj obnovi, to nije samo konstrukcijska obnova, to je de facto nova zgrada u starom ruhu. Znači, to su potpuno najnovije opremljene škole, energetski najmodernije, najučinkovitije, sa najkvalitetnijom opremom, i vidjeli ste sami svaku školu koju smo otvarali, učenici bi prvi dan bili potpuno zabezeknuti, ne bi znali nisu znali što da kažu i nisu mogli vjerovati da je to sad njihova nova škola. I to je nešto što je najljepše što možete doživjeti kao gradonačelnik Grada Zagreba. Tako da evo, veselim se da ćemo uskoro i još jednu otvoriti školu. Evo, tu je ravnatelj Tituša, ja sam mu obećao i njemu i roditeljima da će u ovo vrijeme radovi biti u punom mahu, iako smo morali tada i prekidati ugovor, napravili smo novu javnu nabavu i to se konačno dešava, i ja očekujem da ti radovi budu gotovi do kraja ljeta i da se konačno učenici Tituša Brezovačkog vrate školske godine sljedeće u svoju lijepu, ali još bolju sada obnovljenu i opremljenu zgradu. I neće biti ništa draže, jer sam bio i na njihovom koncertu prošle godine i gledao sam njihov filmić kako su se oni snalazili u Novom Zagrebu na novoj lokaciji, i koliko god su ih lijepo primili u drugoj srednjoj školi gdje su bili gosti, ipak je najljepše biti doma i najljepše se vratiti u svoju zgradu. Tako da jedva čekam da se desi taj trenutak, to će biti jedan vjerojatno od najdražih trenutaka od kad sam gradonačelnik. Znači, iz te perspektive ja sam ponosan i zadovoljan. Iz perspektive obnove privatnih zgrada, što nije naša odgovornost, naravno da sam jako nezadovoljan, i to ministar isto tako, treći ministar graditeljstva od kad sam ja gradonačelnik u zadnjih godinu i 9 mjeseci, vrlo dobro zna. I on se s time isto tako slaže. Evo, danas je isto tako rekao, uskoro ćemo se sad sresti, da nije položen ispit u Gradu Zagrebu što se tiče obnove zamjenskih kuća, i to je po meni najveća sramota. I on isto tako dijeli moje mišljenje, i ja znam da, s obzirom da dijeli moje mišljenje, da je doista poduzeo dosta koraka da se to konačno ispravi. I da oko stotinjak obiteljske kuće projekata što brže krene, i isto tako da se sruše one obiteljske kuće koje su i dalje prijetnja postojećim obiteljskim kućama, posebice kad govorimo o podzemskoj zoni. Krenule su više stambene zgrade, mislim da je dobar novi zakon, mi smo ga podržali u Saboru, zato što ide više na samu obnovu, a građani koji su skeptični da li će dobiti novac ako krenu sami u samu obnovu, a to će biti brže jer neće morati raditi javne nabave koje mi moramo raditi, to je država i grad. Grad je, kao što znate, jedini od svih jedinica lokalne samouprave koji znatno sufinancira obnovu privatnih zgrada. Mi to radimo iz proračuna gradskog sa 20% iznosa. Toga nemate nigdje u Sisačko-moslavačkoj županiji. 20% konkretno u ovoj godini znači 160 milijuna kuna za sufinanciranje 20% obnove privatnih zgrada, a 80% treba sufinancirati država. To je znatan doprinos isto tako Grada Zagreba u odnosu na druge gradove u Hrvatskoj koji su imali potres. Međutim, konačno, evo, više stambene zgrade koje su nekako krenule, i mislim da je dobra i najveća promjena novog zakona da ljudi dobiju taj novac unaprijed ako idu u samoobnovu. Da nisu skeptični ako krenu u samoobnovu da li će taj novac im biti refundiran, nego ga dobiju unaprijed i od države i od grada. I nadam se da će to konačno ubrzati stvari.